Scrollajući naletio sam na jednu pjesmu koja savršeno zaokružuje ovu moju priču. Pjesma je Jamesa McCrea na engleskom, pa sam je morao prevesti. Evo kako ide. Instrukcije prije posjete planeti Zemlji. U događaju u kojem ćeš se probuditi odvojen od izvora i manifestirati se u materijalnu formu, nemoj paničiti, tvoje stanje je privremeno. Ti si bio izabran da se inkarniraš u ljudskoj formi. Ova 3D simulacija je dizajnirana da razbije monotoniju vječnosti, dajući ti potpuno duboko iskustvo kao udaljeni ego identitet. Tvoje tijelo će služiti kao tvoj fizički avatar, dok prolaziš kroz gustu i dramatičnu stvarnost. Biti će puno distrakcija, izazivajući te da zaboraviš svoju istinsku prirodu i izdvornost. Ti ćeš proći čitav niz iskustava, od ugode do samoće do očaja. Ali zapamti, bez obzira kakve osude i traume prođeš, tvoja duša će ostati perfektno sigurna. Možda ćeš se osjećati izgubljeno i preplašeno. To je potpuno normalno. Ako ti ikad bude trebala pomoć, samo uspori svoj zapetljani i donesi svoju svijest na mirno mjesto unutar sebe. Na tom planetu ništa nije stalno. Ljudi i stvari će dolaziti i odlaziti. Ti ćeš se zaljubljivati i formirati sentimentalne veze samo da bi ih na kraju izgubio. Zato se ne vezuj previše, čak ni za sebe. I kad dođe vrijeme da odeš, idi sa zahvalnošću. Jer ništa nije vlasništvo, samo je posuđeno. I dok hodaš među ljudima na zemlji, pokušaj biti dobar gost. Gazi lagano. Zapamti da si samo u posjeti. Zato nemoj napraviti nered. Slušaj više nego što govoriš. Daj više nego što uzmeš. Nemoj držati svoje meko srce u staklenom kavezu. Zaštiti ga od vremena. Ne možeš se izvući živ i vrijeme prolazi brzo. Zato se vrati sa ožiljcima i dobrim pričama.